ne što je bilo teško raditi, nego je bilo izuzetno puno, ajmo reći, i situacija i neizvjesnosti, a s druge strane imali smo i nekih puno posla zapravo na radu sa ekipom. Dakle, izuzetno poštujem, cijenim, bio je moj suigrač u mladoj reprezentaciji, znamo se, karakterna osoba, posvećen maksimalno svom poslu. I tako, eto, čeka nas da vidimo gdje smo i šta smo to radili, gdje smo sad u ovom trenutku i gdje želimo biti. Naravno da želimo biti puno više i puno bolje i nadamo se i vjerujemo u jednu pozitivnu sezonu i vjerujemo da će to biti bolje nego što je to bilo i sens. Evo Mario, a naglasit ću opet još jedan put ovdje i neću to više ponavljati jer mislim da nema smisla da se ponavljamo 10 puta. Ono što tražim je maksimalan angažman, maksimalan trud, maksimalno zalaganje. Ponekad to može biti uspješnije ili neuspješnije. Međutim, trud, zalaganje, energiju, stav, karakter, honoriram, nagrađujem, podupirem, podržavam, trpim. Ali ne trpim jednostavno drugačije, sve drugačije ne trpim. Naravno da može biti dan ovakav ili onakav i opet ponavljam, mladi igrači su se nametnuli, izuzetno mi je drago što se recimo Damjanić koji je, ovo su druge pripreme, meni se čini s obzirom da su sa mnom prve pripreme, ono što sam vidio, jako dobar napredak kod njega kroz ove pripreme, vidio sam ga u utakmici i stavio sam ga u utakmici protiv Lokomotive, baš da vidim gdje je. Definitivno je to igrač koji je budućnost i kvaliteta koju je on pokazao i napredak, iskorak koji je napravio u ovim pripremama je sigurno super.